Zastupnik IDS-a Marin Lerotić sudjelovao je u saborskoj raspravi o dopuni Zakona o zdravstvenoj zaštiti i iskazao nezadovoljstvo predloženim dopunama. Umjesto reforme zdravstvenog sustava, koje je pred kolapsom, pojašnjava on, dobili smo dva članka koji se odnose na pregovaranje sindikata u zdravstvu, što možda uopće nije predmet ovog zakona, jer ta problematika ulazi u rezor Ministarstva rada. Lerotić smatra da javnost više zanima što će donijeti najavljivana zdravstvena reforma koja, sudeći prema medijskim najavama, ide u smjeru dodatne centralizacije zdravstvenog sustava, što bi značilo da opće bolnice budu pod ingerencijom države. Ukoliko tako bude, postavljam pitanje na koji način će to unaprijediti sustav zdravstva, smanjiti redove čekanja, povećati produktivnost zdravstvenog sustava, unaprijediti poslovanje bolnica kada znamo da upravo državne bolnice stvaraju gotovo 80% svih dugova u zdravstvu. Samo ovaj mjesec dug prema veledrogerijama raste 400 do 500 milijuna kuna. Nigdje nema nikakvih najava na koji način se to planira riješiti. Jer ono što sam nekoliko puta već ponovio, 400 ili 500 milijuna kuna je svima nama nepojmljivo uopće si zamisliti. Ali samo u jednom danu dug prema veledrogerijama raste preko 13 milijuna i 300 tisuća kuna. Lerotić se dalje upitao kako će najavljena reforma zdravstva riješiti problem nedostatka medicinskih sestara i tehničara, kojih nedostaje gotovo 4000, te ukazao da medicinska sestra koja radi u ambulanti sa 15 godina radnog staža i bez porezne olakšice dobiva plaću od 5600 kuna i to nakon povećanja osnovice od 4%, pa napominje da stoga i ne čudi da medicinske sestre odlaze na rad u inozemstvo. Podsjetio je na problem zbrinjavanja pacijenata iz sjeverozapada Istre u bolnici u Izoli, te istaknuo kako troškove prijevoza hitnih pacijenata pokriva Istarska županija, jer država po tom pitanju ne reagira, a samo je ove godine bilo 14 pacijenata čije stanje zahtijevalo hitan transport u Izolu. 4 mjeseca cijelo ljeto.